Ovogodišnji CUS 12. po redu održava se u Splitu od 15. do 17. 11. na Fakultetu elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje. Ono što nas je izričito veseli, na što smo ponosni, da je ove godine nam pokrovitelj predsjednik Republike Hrvatske, Ivo Josipović, da nam je gost i pozvani predavač prvi predsjednik Republike Makedonije, Georgi Ivanov. Makedonija je inače poznata po tome što dosta ulaže u ICT firme i u informatizaciju države i informatizaciju nekakvih državnih servisa, tipa školstvo. Zato smo htjeli pogled iz Makedonije kako oni vide i zašto oni ulažu toliko u informatiku. U sklopu CUS-a se održava još dva prateća događanja. Jedno je web festival koji se svake godine tradicionalno održava u sklopu CUS-a. Ove godine tema web festivala su sadržaji napravljeni u Moodle, platformi za udaljeno učenje. Također ove godine se održava tradicionalno već po treći ili četvrti put, nisam siguran koji put po redu, ali prelazi u tradiciju, natjecanje Skockajte web, gdje nagrađujemo najbolje webove osnovnih i srednjih škola koji su napravljeni u alatu koji smo im dali na raspolaganje u CMS-u. Ove godine očekujemo oko 350 do 400 sudionika CUC-a. Otvaranje svečano i svečana večera se održava prvi dan CUC-a u ponedjeljak u Splitu, u hotelu LAV. Još ima mjesta, pozivamo se one koji su zainteresirani da dođu, a nisu planirali da se registriraju da dođu. Biće niz zanimljivih predavanja, prezentacija, okruglih stolova, radionica, a sve na temu korištenja interneta, internetskih tehnologija u obrazovanju, u istraživanju. Očekujemo niz sudionika sa fakulteta, sa instituta, iz bolnica, osnovnih i srednjih škola i agencija koje su uključene oko Ministarstva znanosti, obrazovanja i športa. Znači sve što je vezano za korištenje interneta, učenju, to će se može vidjeti i poslušati dole teme vezane za to. Osim predsjednika Republike Makedonije imamo još dva zanimljiva gosta, pozvani predavači, utorak i srijedu. Iz Microsofta pozvani predavač koji će govoriti o cloud tehnologiji, kako se danas možemo uključiti u cloud. Znači nije više pitanje da li ćemo koristiti te tehnologije, nego kako uskočiti u taj vlak o kojem danas svi pričaju, a puno ljudi ne zna zapravo o čemu se to radi. Zanimljivo predavanje kako Microsoft, jedna od vodećih svjetskih tvrtki, vidi korištenje clouda i dividovanje mogućnosti korištenja te tehnologije u obrazovanju. Isto tako sa sveučilišta iz Švicarske imamo poznatog jednog predavača, Hansa Lubića, koji će govoriti o korištenju društvenih mreža u obrazovanju i općenito o društvenim mrežama sa jednog zanimljivog pogleda. Sve zainteresirane koji bi željeli prisustvovati konferenciji su dobrodošli, dali su iz ovog svijeta kojeg sam ja napravili, nisu dobrodošli su. Na našem webu, na Carnetovom webu se mogu naći sve informacije vezano za CUC, a posebno za CUC mogu vidjeti na web adresi cuc.carnet.hr. A za sve one koji ne mogu doći osobno u Split, streaming smo osigurali, na našem webu će biti informacije sve vezane kako pratiti sva predavanja, sve prezentacije. Sve prezentacije ćemo streamati i sve će biti moguće bez autorizacije gledati na našim portalima.